Nakon prošlogodišnje odgode uzrokovane pandemijom, koncert školskih bendova Superval vraća se drugim izdanjem i postaje festival. Ove godine će se održati u vrtu Vintage Industrial Bara. Nastupit će školski bendovi iz cijele Hrvatske. Uoči festivala bili smo na probi zagrebačkog benda The Wet Dogs. Sastav The Wet Dogs nastao je kako bi nastupio na prvom Supervalu. Izvode rock i blues obrade stranih autora, a imaju i vlastite pjesme. Na Supervalu publici će se, kažu, predstaviti vrstom glazbe koju mladi ne slušaju svakodnevno. Odmah mi se to činilo kao ono nevjerovatna stvar, pogotovo kod nas gdje rock glazba koja se većinu svirala na prvom Supervalu nije toliko zastupljena. Tako da imao sam neku ideju da i mi napravimo naš bend primijenjene umjetnosti, kao da predstavljamo našu školu. Zvao sam svoje prijatelje. I prijatelji su mu se pridružili. Jan za bubnjevima, Toma na klavijaturama, te Daniel na bas gitari. Uz Lucijana je, kažu, sve sjelo na svoje mjesto i počeli su s probama. Mi se viđamo jedan put tjedno, već skoro godinu i po, dvije godine. I sviramo taj program, tako da nadam se da će biti super energija i da ćemo dobro svirati. Lucijan i ja smo bili na prvome, to nas je kao potaklo, rekli smo da je baš fora i bilo bi super tamo izvesti. Još smo svi kao glazbeno obrazovani, pa mislim da možemo na dosta visokoj razini to odsvirati. Sam se nadam da će ovo ispast kao neko dobro iskustvo, biti na svirati na koncertu sa ljudima koji vas gledaju, uistinu rijetko iskustvo. Plus raditi s kolegama i prijateljima kojima mi je drago biti, mislim da ne mrem reći ne tome. Drugi Superval održat će se posljednjeg dana nastave u petak 18. lipnja u vrtu Vintage Industrial Bara, a nastupit će 13 školskih sastava. U odnosu na prvi Superval koji se održao prije dvije godine imamo veći porast bendova. I ono što nas kao organizatore posebno veseli je to da je polovica bendova nastala kada su čuli za taj prvi Superval. Mladi glazbenici kao i organizatori pozivaju vas da im se pridružite i zabavite se uz dobru glazbu.